Mirko Novosel bio je najtrofejniji košarkaški trener. Bio je trener dvaju klubova, Cibone i Napolja, a izbornikom reprezentacije 4 puta, bivše Jugoslavije, Hrvatske, Belgije te izbornikom momčadi Europe. S Cibonom je osvojio sve što se osvojiti moglo, 2 puta prvak Europe. 1985. proglašen najboljim europskim košarkaškim trenerom. Kao izbornik ostvario je rekordni omjer 99:11 u razdoblju od 22 godine. S reprezentacijom bivše zemlje osvojio je zlatnu medalju na olimpijskim igrama u Moskvi 1980. srebro 4 godine ranije te broncu 4 godine poslije. U razdoblju od 1971. do 73. osvojio je kadetsko, juniorsko i seniorsko europsko prvenstvo kao izbornik reprezentacije. Iznimno zaslužan za projekt Univerzijade 1987. 90. do ministar sporta. U košarkašku kuću slavnih ušao je 2007. godine. Izdvajamo isječke iz sportskog vremeplova o Mirku Novoselu. Zahvaljujući tom sam ušao američki Hall of Fame, jer Amerikanci su me predložili. Nije niko iz ovih prostora, ali Sovjetski savez bilo jače. Moj prethodnik i učitelj Ranko Žerović, on je uvijek s njima se htio suprotstaviti nekom snagom. A to nije išto. Prečosti igra ispod košovi su uvijek isprebili. Ja sam suprotstavio tehnikom i pameti. Sam Čošće izvadio ono što mi zovemo na high posta, na lidiju, gdje došla do izražaja njegova inteligencija i njegova tehnika. I na taj način smo mi njih počelo 73. završilo 80. na olimpijadi u Moskvi. Stalno sam imao pravilo, mora se stalno učiti, mora se stalno obrazovati. Tu je mene odlučujući faktor i bilo uvijek poluvreme u garderobi. Ja sam uvijek govorio, ako hoćeš biti uspješan, moraš 4 stvari. Moraš voditi rad sa svojim igračima da iz njih izvučeš maksimum, moraš voditi rad s protivničkim igračima da ih skineš na minimum, moraš rad voditi sa sucima da te ne kradu i moraš voditi rad sa sobom jer ne možeš uvijek pobjeđivati. Mi smo praktički Marijan Malović i ja smo u mojoj kancelariji Ciboni osnivali Hrvatski olimpijski odbor. Tad je bilo ono 90. Ja sam rekao nema više šta čekat, idemo u to. I mi kad smo to osnovali, Košarkaški savez, dobiti naše priznanje i doći na olimpijadu u Barcelonu. Zahvaljujući činjenici da sam imao velike prijatelje, prije svega ta 3E Stankovića, Porta, Samaranč, da sam imao najboljeg prijatelja koji je postao šef američke košarke i najutjecajniji sportski funkcioner na svijetu, Dave Gavitt, ja sam uspio da mi u 62 dana dobijemo to sportsko priznanje da bi došli u onaj ždreb za olimpijadu. To je trajalo 62 dana taj proces. U tom momentu mi smo imali samo priznanje Europske zajednice koje je tad imala 12 članova. Islanda, gdje smo isto mi u tom sudjelovali, Vatikana i ovih nekih, nismo bili ni članovi ni naroda, ni priznanje Rusije, ni Amerike, niti Kine, ni svih ovih velikih. Ali smo uspjeli u svemu tome. A ta odlazak na olimpijadu i te kvalifikacije prije toga, i to je bio najveći doprinos koji je moguć bio za priznanje Hrvatske. U našem najtrofejnijem košarkaškom treneru, Andro Knego i Mihovil Nakić. Mogu reći sve najljepše, najbolje i najkvalitetnije u njegovom životu, njegovom radu. Mirko je bio jedan gigant što se tiče i djela i svoje vizije. Iz toga gubitak koji danas osjećam zbog njegovog odlaska sigurno da je tim veći. Moja poruka, bavite se u čim većem broju sportom. Sport je divna stvar, košarka je divna stvar. Nije slučajno, košarka je jedna od najglobalnijih svjetskih sportova. Mi imamo taj prirodni talent. Mi imamo Dinaride gdje raste zdrave generacije. Želja je svima samo da popravimo status sporta koji imamo, da popravimo financiranje. U svakom slučaju imamo talenta, znamo tehnologiju, sve ljude dobre volje treba angažirati. Svaki onaj koji postane košarkaš i koji prođe bit će ozbiljan. Igra za smisao, dokazivanje, užitak i pobjedu. Bio je, jest i ostaje u sportskom i svakom drugom smislu gospodin. Gospodin koji se poštuje. Mirko Nos. Do deset celi svet zna.